Ruski predsjednik uputio nove prijetnje Zapadu. Njemačka, Francuska i Britanija mu odgovaraju, nećeš nas ucjenjivati. 36. dana invazije Rusi su ponovno prekršili dogovor o prekidu vatre u Mariupolju, tvrdi ukrajinski predsjednik. Zapad optužuje Ruse da stalno lažu, a oni oštro uzvraćaju. Ruski predsjednik Putin istodobno regrutira 134.000 novih vojnika, što tvrdi nema veze s Ukrajinom. Irena Pidjeć. Mrtva tijela razasuta po cijelom Irpinju pokraj ukrajinske prijestolnice tek sada uspijevaju pokupiti spasioci. No situacija je daleko od sigurne. Ispod istog mosta na kojem su mnogi izgubili život u pokušaju evakuacije sada žive djeca, a nekoliko stotina metara od njih padaju bombe. Pucnjava nije stala ni u Žitomiru ni Buči nedaleko od Kijeva, pa u glavnom gradu pomno motri situaciju. Čas odbuvaje se nakopičovanje rusijskih vojsk za novih udarov na Donbasu. І до цього ми готуємось. Ми нікому не віримо у жодні красиві словесні конструкції. Діо те грозне стварності є бомбардиран вертич у Харківу. The sleeping room where children were sleeping and it was on fire because the Russian rocket hit this exact room. Šef NATO-a skeptičan je prema ruskim obećanjima. Russia has repeatedly lied about its intentions. So we can only judge Russia on its actions, not on its words. According to our intelligence, Russian units are not withdrawing, but repositioning. Ubrzo mu je odgovorio ruski ministar vanjskih poslova. Ako govoriti o tom u kogo slova rashodice s djelami, to ja daže ne hoću sada privoditi ogromne količite primjerov kada Sjedinjene štate govorili jedno, a djelali sasvim drugo. No Rusi su danas prekršili obećani prekid vatre u Mariupolju prema kojem je krenulo 45 autobusa Crvenog križa za evakuaciju, rekao je ukrajinski predsjednik. Da Rusi ne misle stati, Putin je rekao italijanskom premijeru. Previsto, se previsto. Un cessate il fuoco. Le condizioni non sono mature. Rusi demantiraju i tvrdnje SAD-a da Vladimira Putina zapovjednici zavaravaju o napretku u Ukrajini. Posljedice, ali od radijacije imaju ruski vojnici koji su prošli crvenom šumom, strogo zabranjenom zonom Černobila, tvrde radnici nuklearke. Navodno se liječe u bolnici u Bjelorusiji. Šef Međunarodne agencije za atomsku energiju stigao je u Ukrajinu provjeriti stanje 15 nuklearki. I am in constant contact with them, as I should, to pass this message among other messages that have to do with the necessity to avoid any action that would result in a nuclear accident. Nuklearna elektrana u Černobilu, ujedno i najbliži put iz bjeloruske vojne baze prema glavnom gradu Kijevu, bila je među prvim područjima koje su Rusi osvojili, a očito i među prvim iz kojeg će samovoljno otići.